Draga braćo, poštovane sestre, na ovome mjestu gdje se danas gradi džamija, nikada do sada nije bila džamija. Medresa Džemaludin Čaušević, koja se nalazi u Cazinu, je ponos našeg krajiškog naroda. Medresa koja broji preko 100 učenika, naših alima, naših vaiza i tako dalje, jeste jedan veliki odgajatelj naše djece. Kada govorimo o islamu, o zapadu, na zapadu ćete naći mnoštvo knjiga koje blate islam. Kod muslimana nećete naći niti jednu knjigu koja blati kršćanstvo. Jedne prilike sam klanjao džumu namaz, a do mene je stao jedan naš stari dedo. Što mi se je kod njega posebno svidjelo jeste način na koji je on zanijetio svoj džumaj. Naime, na sljedeći jedan jako lijep način je zanijetio. Rekao je svoj nijet na sljedeći način: odlučih da klanjam ovaj svoj lipi džumaj. Poslušajte to sad. Odlučih u ime Boga da klanjam ovaj svoj lipi džumaj. Dakle, tu možemo primijetiti njegovu želju za namazom, iskrenost prema tom namazu. Ne bih puno duljio sa ovim svojim izlaganjem. Za kraj bih vam ispričao jednu poučnu priču. Naime, nekoć davno živjeli su otac i njegov sin. Otac je bio slijep, te jedne prilike savjetuje svoga sina: o sinko moj, život je lijep. Zar zaista lijep? Shvatit ćeš jednog dana ako budeš bio slijep. Razmislite, draga braćo, u tome. Assalamu alaikum.